Maturanti, učenici završnih razreda osnovne škole Majka Knežopoljka u školi u Knežici proslavili su završetak najljepšeg i najbezbrižnijeg osnovnog obrazovanja. Njih, 16 sada već bivših osnovaca, zakoračili su tako u novi svijet, svijet odraslih. Ima da se njihova matura zove mala matura. Na zabavu su došli mladići i djevojke u brižljivo odabranoj garderobi i nestrpljivo čekali da zabava počne. Pratile su ih oči roditelja, prijatelja i rodbine, ponosnih na njihovu mladost i ljepotu. A maturanti su bili srećni što završavaju osnovnu školu, ali i tužni što se rastaju od prijatelja sa kojima su dijelili školske klupe 9 godina. Ova generacija ima jednog Vukovca i dva učenika koji su tokom školovanja sve razrede završavali odličnim uspjehom, kazala je direktor škole Bojana Kanjajić. Ispraćamo maturante naše, čestitam im na uspješno završenom školovanju, čestitam njihovim roditeljima i kolegama koji su se trudili da prenesu znanje našim đacima. Od njih 16-oro 10 je iz Knežice, je li tako? Jeste, 10 učenika je pohađalo nastavu ovdje u centralnoj školi u Knežici, a 6 učenika u područnoj školi u Međuvođu. Da li ste zadovoljni znanjem koje su usvojili do sada? Koliko imate odlikaša, koliko Vukovaca i koje đak generacije? Imamo jednog Vukovca koji je ujedno i đak generacije, to je učenica Ivana Ćurin, i dva učenika koji su odlikaši bili od 1. do 9. razreda, to su Lara Kondić i Nemanja Cvić. Dobro, Bojana, večeras je matursko večer. Jeste, evo, bit će nam lijepo i vidim da su se i učenici potrudili i da lijepo izgledaju i dosta i roditelja i prijatelja došlo da ih isprati. Eto, bit će jedno lijepo večer. Da će najboljim đacima biti i neki poklončići večer. Jeste, škola je simbolične poklone pripremila. Sa nama su večeras i predsjednik Srpskog prosvjetnog kulturnog društva prosvjeta, gospodin Zoran Sinkić, koji će uručiti novčanu nagradu učeniku generacije, kao i zamjenik načelnika opštine Marko Tankosić i narodni poslanik koji će također uručiti nagrade i učenicima koji su tokom školovanja bili odlični od 1. do 9. razreda i učeniku generacije, to jest Vukovcu. Ivana Ćurin je đak generacije. Je li bilo teško uopšte steći tu titulu? Da. Bilo je teško? Da. Puno učenja i za tebe? Naravno. Dobro, je li imaš dosta drugara, je li bilo još nešto vremena za još nešto sem za učenje? Pa da, bilo je i za zabavu i za takmičenja, za sve. Večeras slavite maturu? Da. Dobro, kaži mi, čime ćeš se baviti? U stvari prvo koju ćeš srednju školu da upiš? Farmaceutski tehničar. I namera ti je da se u farmaceutskoj nauci? Da. Ja sam Lara Kondić, nedavno sam završila 9. razred osnovne škole. Večeras je matura? Jeste. Matursko večer u krugu škole slavite, jel tako? Da. Dobro. Šta si najviše volila da učiš? Engleski i informatiku. Kaže mi, je li bilo teško da postigneš odlični uspjeh? Pa jeste, ali uz trud i ostale uz moju porodicu koju smo uvijek bodrili da postignem taj uspjeh, ipak uspjela sam, evo. Sećam se, svih 9 godina sam ostvario odličan uspjeh. Tako da. Koje predmete u školi najviše voleo? Fiziku i definitivno informatiku. Dobro, a reci mi, koju ćeš srednju školu upisati i šta ti je želja, čime da se baviš? Upisat ću elektrotehničku školu, smjer tehničar informacijnih tehnologija, i definitivno mi je san da postanem programjer. Dobro, a moram da primetim, i Lara će to isto da upiše. Da, tako. Jel ti ona drugarica? Jeste, naravno. Eto, lepo, družit ćete. Hvala. Planiraš da studiraš danas, sutra? Sve će vrijeme pokazati kako prođe srednja škola, pa ćemo odlučiti, ima vremena. Dobro, ono što je sad blizu, to je ovo večer, maturska zabava. Tako je, nadam se da ćemo lijepo proslaviti, da neće biti neki problema. U njihovom slavlju mladim maturantima se pridružio i zamjenik načelnika opštine Marko Tankosić. Knežica je moje mjesto gdje sam rođen, kuća mi je odavde, par stotina metara od škole, tu sam i odrastao i završio osnovnu školu, tako da sam i na svakoj maturi, svakoj prigodi koja se dešava ovdje u školi, u Etno selu, koja organizuje crkvena opština Knežica, tako i kulturno-umjetničko društvo Knežpolje prisutan, i naravno dok god obavljam bilo kakvu funkciju, kako opštinsku, tako republičku, ili kada ih ne budem obavljala, svakako ću uvijek biti ovdje u Knežici prisutan i svakako da ću svakoj prilici dati svoj maksimalan doprinos kako bi se ono što se dešava unaprijedilo što više moguće.
Tako je, večeras smo i ovdje na maturi u osnovnoj školi Majka Kneza Opoljka, gdje imamo 16 maturanata iz Snežice i Međuvođa. Ove godine je, nažalost, zbog financijske situacije opštine u kojoj se nalazi izostala pomoć, odnosno nagrada za najbolje učenike, ali evo, danas smo ovdje ja i narodni poslanik Dado Brdar, koji je također ovdje iz Snežice, i mi smo odlučili da ljudi koji se nalaze na funkcijama, bez obzira opštinskim ili republičkim, naše najbolje učenike večeras nagradimo. Želim se zahvalim narodnim poslanicima iz Kozarske Dubice, Darku Banjicu i Bobanić Ibić, koji su zajedno sa nama omogućili da večeras naše najbolje učenike nagradimo za njihov rad. Ipak su oni 9 godina imali najveće uspjehe kako u školskim i tako van školskim aktivnostima, tako da ćemo naše odlikaše večeras nagraditi sa po tabletom, a đaka generacije sa laptopom. Narodni poslanik iz Kozarske Dubice Dragan Brdar je rekao da će tablete i laptope uručiti Vukovcima i đaku generacije u osnovnim školama Vuk Karadžić i Sveti Sava. Ja sam dijete Knežice, neko koje je ovdje odrastao, mogu da kažem da više živim ovdje nego u Dubici. Došao sam ovdje da ispratimo još jednu generaciju naših osnovaca, kako oni to popularno kažu, da ispratimo naše male maturante, odnosno da proslavimo sa njima malu maturu. Također mi smo došli ovdje da nagradimo najbolje među njima. To su dva đaka koja su kroz svih 9 razreda prošla odličnim uspjehom i jednog đaka generacije. Dakle, grupa ljudi predvođena narodnim poslanicima, gospodinom Darkom Banjcom, Bobanom Ćibić, načelnika opštine Markom Takošićem i mojom malenkošću, odlučila je da nagradimo ove naše divne osnovce i to je najmanje što mi možemo da uradimo. Obaveza svih nas koji se nalazimo na nekim javnim pozicijama jeste da damo svoj doprinos da ovi naši mališani znaju da nisu sami. Divno je danas biti ovdje i vidjeti osmijehe na njihovim licima. Ti osmijesi govore da još uvijek ima života ovdje na našim krajevima, da naša sela nisu ugašena, a mi sve treba da uradimo da te klince zadržimo ovdje na ognjištima njihovih pradjedova. Također želim da kažem da mi nećemo ovdje stati samo u Knežici, već će narodni poslanici iz Kozarske Dubice da obiđu i osnovnu školu Vuk Karadžić i osnovnu školu Sveti Sava. Također i tamo ćemo nagraditi one najbolje među njima i na taj način poslati poruku da ti naši mališani, odnosno naši osnovci, nisu sami i hoćemo da im budemo vjetar u leđa za neke nove izazove. Sigurno život ih neće maziti, ali želim da im poručim da oni nisu sami i siguran sam da će oni da izrastu jedne prije svega dobre ljude, a ja im želim prije svega dobro zdravlje i da ostvare sve svoje planove i sve svoje ambicije, da budu ponos svojih roditelja, a svakako i svih nas. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta je sa 300 maraka nagradilo i đaka generacije osnovne škole Majka Kneza Opoljka. Evo, mi večeras završavamo posjetu svim osnovnim školama. Znači, obišli smo sve 3 osnovne škole i ove godine Prosvjeta odlučila da malo više pomogne svim školama, pogotovo krenuli smo od ove škole u Knježici, gdje smo novčano pomogli dan škole i podijelili smo memoare Protoje Slavka Visinovića, knjige od Rajka Lukača i knjige od Duška Milunovića, i svakom učeniku generacije ove godine mi financijski pomažemo sa 300 maraka. Osnovna je srednja škola, to ćemo obići 13. i od iduće godine svakom đaku generacije Prosvjeta će omogućiti godišnju stipendiju od 1000 maraka. Šta je još od aktivnosti ovih dana se dešava osim ovog obilaska? Evo, završavamo. Završavamo taj obilazak tih svih osnovnih škola i srednjih škola koje sam već rekao. Imamo idući mjesec posjetu 40 učenika, malih učenika osnovaca iz eparhije Pakračko-slavonske, koji će biti gosti naši, koji će noćiti u Dubici, i za njih pripremljen jedan specijalan program koji ćemo da ih dočekamo i nadamo se da ćemo ih fino ugostiti. Biće 2 dana kod nas i tu će biti obilazak čitave opštine naše i nadamo se da će to biti uspješno realizovano sa naše strane. Maturanti osnovne škole Majka Kneza Opoljka su prošetali i do centra Knežice, gdje su ih čekali njihovi najmiliji, rodbina i prijatelji, da se zajedno fotografišu i zabilježe taj trenutak za uspomenu. A potom je uslijedila i zabava u školi, koju će ovi mladići i djevojke nositi zauvijek u svom sjećanju.